Proteklog je tjedna u Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula, igrala spektakularna dječja blagdanska predstava Kraljević i Prosjak. Dora Del Bianco i Luka Mihovilović kao dramaturginja i redatelj nisu imali lak posao, no odlično su se snašli, kao i cijela ekipa. U raskošnoj, profesionalno opremljenoj predstavi igra 18 polaznika dramskog studija INK. Ovo je rezultat timskog rada i to se vidi. Gluma i režija poklapaju se s odličnom scenografijom Paule Lugarić, kao i raskošnim kostimima koje potpisuje Desanka Janković. Koreografiju je osmislila Andrea Gotovina, a stihove songova napisali su Lana Crnogorčić i Luka Mihovilović. Kraljević i Prosjak povijesni je dječji roman s klasičnim motivom zamjene, koji najmlađoj publici otvara prozor u pustolovinu doista nezamislivih razmjera. Proživljavajući radnju, od samog se početka identificiramo s Prosjakom kojem jednog dana njegov tužni život biva zamijenjen onim kraljevskim, bogatim i nezamislivo dostojanstvenim. No ubrzo nakon prvog dojma shvaćamo da je i zlatni kavez ipak samo kavez i da nije nikada onako kako se sve na prvi dojam čini. Što vrijeme više odmiče, sve više počinjemo suosjećati upravo s Kraljevićem. Ta fina slojevitost i prikazivanje obje ljudske perspektive, ono je po čemu je bogato ovo djelo. Da nam se tuđe dvorište uvijek čini zelenije, a tuđi problemi maleni u usporedbi s našima, zbilja potvrđuje ova majstorska priča. Mark Twain donosi portret jedne povijesne epohe, ali i ljudskih slabosti i snaga, te iznova promišlja pitanja slobode, ljubavi, izdaje i pravog prijateljstva. Twainova uknjižena priča ima 350 stranica, no dramaturginja Dora Del Bianco pobrinula se da je prilagodi predstavi koja traje 50 minuta. Predstava je dio standardnog prosinačkog programa INK i namijenjena je prije svega mlađim uzrastima od 4. godine na više, a sigurni smo da bi zanimljiva bila i odraslima.